Honda CR-V u svojoj četvrtoj generaciji za 2015. godinu dobila je brojna unapređenja. U ponudi je novi dizelski motor u paru s 9-stupanjskim automatskim mjenjačem. Ova kombinacija rezultira najboljim omjerom snage i potrošnje u svojoj kategoriji. U ponudi za Honda CR-V je i novi multimedijalni sustav koji nudi mogućnost povezivanja pametnih mobitela i pretraživanje interneta. Pored korištenja audio sustava, satelitske navigacije i zaslona za pregled tijekom vožnje unatrag. Na novom CR-V-u premijerno će biti predstavljen i inteligentni prilagodljivi tempomat koji radi u suradnji s kamerom i radarom kako bi vozilo držalo siguran razmak između vozila. Hondini inženjeri su napravili i brojne izmjene na ovjesu koji donosi još ugodniju i sigurniju vožnju. Izgled Honda CR-V-a približio se ukusima europskih kupaca, pa su tako, između ostalog, promjene doživjeli svjetlosni sklopovi i maska hladnjaka, a promjena ne manjka ni u putničkoj kabini. Kupci mogu izabrati i brojne pakete dodatne opreme, kojima se vozilo može u potpunosti prilagoditi njihovim željama.